Dobroveče, dragi YouTube followeri. Moja večerašnja tema je pozlaćene crkve i parkovi prepuni prosjaka. Imamo pozlaćene crkve u skoro svim gradovima i u Crnoj Gori i u regionu i u Kanadi i u Americi i blizu svake crkve je park i tu obitavaju prosjaci koji nemaju za hljeb naš nasušni pitamo se čemu takve crkve zašto toliko zlata zar je crkva građevina zar nije bolje nahraniti gladne napojiti žedne e sada gledamo sveto pismo kada je Juda razmišljao na način zašto a, ne dati novac a, prosjacima zašto trebamo kupiti a, ulja, odnosno mirise za, za Hristovo pogrebenje. Hristos je znao da će, da će mu trebati. Uh, on je, uh, Isus je rekao, prosjake, odnosno bijedne imate uvijek sa vama, a mene nemate. A Juda to nije radio iz milosrđa, nego zato što je bio lopov, kao što tvrdi sveto pismo. Imamo predivne, prelijepe hramove. Imamo jedan fascinantan hram u Južnoj Americi u Brazilu. A i u Riju i u ostalim gradovima, a kao, kao pravoslavni, tako i katolički, a parkovi su prepuni prosjaka. Toga ima svuda. A ovdje u Kanadi sve zajednice vjerske i hrišćanske i inovjerne, one brinu o prosjacima, organizuju Uh, narodne kuhinje, food banks, toga imaju u Crnoj Gori, ali u, smanjenim, uh, u smanjenoj formi. Ali pitamo se zašto toliko ukrašavati crkvu, kamen, mermer i imati bijedne ljude koji nemaju da se prehrane. E Sada ljudi će se vraćati do vizantijskih careva da su oni ukrašavali te crkve. Oni su bile izuzetno lijepo ukrašene i to je istorija. E, nije, da kažem, e, vidjela pravoslavna crkva toliko procvata kao za vrijeme vizantijskih careva, također i ruskih careva. E sada, živeći u današnjem vremenu, trebamo zidati živu crku, crku živih ljudi. Sve gladne treba nahraniti, sve žedne treba napojiti. Znači, te prosjake, koji su oko crkava, treba pozvati u crku, nahraniti, zbrinuti ih i tek onda ukrašavati hramove. Jer vrlo lako će da nas zovu da smo idolopoklonici, da se klanjamo zidu, metalu, uh, mermeru. Kada vidimo te svece na freskama, oni su bili živi ljudi. Uh, oni su Nadamo se, vjerujemo da su živi u Bogu, zato su svetitelji. E sada, ljudi koji su živi u tijelu, njih moramo također paziti i njih moramo nahraniti i fizički i duhovno. Želim da pomenem jedan primjer, manastir Savina kod Herceg-Novog. Prelijep manastir dolazio sam da se poklonim ikoni presvete bogorodice Savinske. I ljudi koji paze taj manastir, civili, pitaju me da li sam zaključao kola i da pazim pare. A zašto? Kaže, tu su djeca iz doma, iz Oni kradu. Djeca bez roditelja kradu. Baš sam se potresao. I Razgovarao sam sa igumanom Makarijem Imamovićem. Uh, i on je rekao da, ta djeca su izbijele. Kad sam razgovarao sa to dvoje djece, mislim da su imali 17 ili 18 godina, oni su bili gladni, žedni, ne hrane samo, imaju tamo hranu u tom domu, ali roditeljske ruke, ljubavi bili su gladni i žedni dobre riječi i ni na pamet im nije palo da, da, kradu ili da nešto tako rade. Ali to ni podaštavanje sirotih, bijednih, nemoćnih, onda džabe idemo u crku. Džabe idemo u crku ako vrijeđamo ljude. Sada ja ne korim te ljude koji su to rekli, ali njihovo ponašanje je napad na nezaštićenu djecu na djecu koja traže utjehu, koje nemaju svoje roditelje, ali traže roditelje u nama, u igumanu, u ljudima koji rade na e, svijećama, koji prodaju knjige u, u crkvenoj knjižari, u ljudima koji serviraju kafu i oni su tu jadnici da pomognu. E, ne upoređujem mi sa prosjacima, jer njih država, izdržava država Crna Gora, nikoga nije ostavila na cjedilu. Znači, e, sjećamo se jedne priče uh, iz RTCG-a davno, kada je jedno dijete, Ramo, u saobraćajnoj nesreći izgubilo i oca i majku. On je plakao pred kamerama. To je tada još bila moderna crno-bila televizija. I onda, ovaj, gledajući taj televizor, svi su plakali. I čitava Crna Gora je pomogla tog Rama da stane na noge. Znači Crna Gora je uvijek bila humana. E, mi e, možemo da kažemo da e, crkva je filantropska odnosno e, humana organizacija pored toga što je božja institucija. Crkva je dom boži, ali dom naš. Zašto je do, naš dom? Zato što smo mi djeca božja. Znači u tom domu moramo biti svi jedno. Kao što kaže stihira na opijelu, na sahrani. Gdje su zajedno i carevi i prosjaci. Znači ne smijemo optuživati, ne smijemo ni podaštavati bjedne, prosjake, nemoćne, siročat, udovice. To su u nebo vapijući grijesi. I prvo nahranimo gladne, napojimo žedne, zbrinimo beskućnike, a onda pozlačujemo crkve ikone i tako dalje jer ovo su živi ljudi a drvo metal postaje sveto kad se osveti ali živi ljudi su na prvom mjestu sve crkve svi manastiri na svijetu nije su vrijedni jednog jedinog ljudskog života zato se borimo za ljudski život time što ćemo ovaj kratkotrajni život na zemlji iskoristiti živeći u dobroti jer dobrota je ono što treba da nas pute vodi jednostavno dobrotom idemo to je put koji nas vodi ka Gospodu sa strahom božim i vjerom i ljubavlju pristupimo znači dobrota dobrota je naš ideal a ljudi su naša braća a Bog je naš otac Нека вас све Господ благослови амин